Ljekari redovno ukazuju na važnost prevencije kako bi spriječili teža oboljenja i liječenje je, kako kažu, lakše ukoliko se anomalije otkriju na vrijeme. U povodu Svjetskog dana zdravlja, Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona organizovao je besplatne preglede u robnoj kući Tuzlanka. Za ovu akciju smo saznali preko organizacije Švajcarskog crvenog križa, odnosno mreže aktivnog starenja, i ovdje smo došli i izvadili smo nalaz za šećer i za pritisak. Ovih akcija bi trebalo biti češće i više i na više područja, na području grada Tuzle. Zbog starijih osoba, osoba treće dobi koji nisu toliko baš sposobni da mogu ići da vade nalaze, da se guraju po domu zdravlja u onoj gužvi. Ovogodišnji moto je zdravlje za sve, a evo zašto je kao prioritet odabrano mjerenje pritiska i šećera u krvi. Godinama već na prvih pet mjesta se nalaze kardiovaskularne bolesti, plućne bolesti i endokrine bolesti koje uzrokuju najviše smrti u Tuzlanskom kantonu. Neke od bolesti su, znači, koje neposredno utiču, su hipertenzija, dijabetes, zbog čega smo danas odlučili da izmjerimo stanovništvo. Možda nekoliko prilika smo izmjerili da neki stanovnici imaju povišen krvni pritisak, gdje smo posavjetovali da paze malo, da ako imaju mogućnost da izmjere taj pritisak, da posjeti svog porodičnog ljekara i da provjeri zbog čega. Isti pregled bit će organizovani u subotu u Bingo City centru, gdje će biti održana i plesna manifestacija. Građani su pozvani da iskoriste priliku za besplatno mjerenje pritiska i šećera u krvi.